mogu reći na polovici ovog mandata je da smo pokrenuli brojne promjene, da su od neke od njih došle, ama baš do svakog kućanstva, kao recimo one vezane s gospodarenjem otpadom. Neki su pak manje vidljive, ali su ključne za stabilnost i razvoj grada. Dopustite mi da navedem samo neke od njih. Stabilizirali smo gradski proračun, prvi puta nakon 20 godina završavamo godinu, završili smo prošlu godinu sa planiranim suficitom, kojim nažalost plaćamo naslijeđeni nezakoniti deficit. Time polažemo temelje zdravog razvoja grada u budućnosti. Reorganizirali smo rad gradske uprave kao što smo i obećali, umjesto 27 gradskih ureda, sada imamo 16 gradskih ureda i gotovo 40% rukovodećeg kadra manje. I još važnije, zapošljavamo isključivo preko javnih natječaja, stručne i sposobne ljude. Javni natječaj od čistačice u holdingu do predsjednika uprave. Restrukturirali smo poslovanje holdinga koji, iako je opterećen dugom od čak 5 milijardi kuna, to smo naslijedili. 2022. godinu je prvi puta nakon 19. godine završio sa pozitivnim rezultatom, odnosno završio u plusu. Isto tako moj rejting porastao čak 2 puta godinu dana kao i Gradu Zagrebu. Znači kreditni rejting smo podigli 2 puta. Revidirali smo mjeru roditelj odgojitelj, vezano uz to vidite i današnji prosvjed jedne od udruga koje su se tome protivile. Međutim, samo u 2022. godini zbog revizije mjere roditelj odgojitelj smo oslobodili 160 milijuna kuna za investiranje u vrtiće, kako u radnike, tako i u zgrade. Jedan smo izgradili, do kraja godine ćemo izgraditi još 6 gradskih vrtića, a započeti izgradnju još novih 10 gradskih vrtića. To je bez presedana gradnja dječjih vrtića u povijesti Zagreba. Ono što u mandatu planiramo završiti još ili započeti je izgradnju preko 20 dječjih vrtića i to su doista ogromni iskoraci. Ono što nam je cilj, da do kraja, znači ovog mandata, svako dijete u Zagrebu ima osigurano mjesto u vrtiću i da više nemamo ovu situaciju koju smo naslijedili, da se tisuće djece ostanu neupisane u gradske vrtiće. Je dobila gospođa Mirela Čavajda. Gospođa Čavajda je svojom hrabrošću dotaknula i potresla mnoge u Hrvatskoj u trenucima donošenjem najteže životne odluke, javno istupila i upozorila na diskriminaciju i probleme zdravstvenog sustava, ali i na nedostupnost pobačaja u širem smislu, odnosno zakonu zajamčenog prava na zdravstvenu zaštitu. Hrabro se izložila kako bi progovorila o najtežem i najdelikatnijem životnom trenutku, stavljajući tako javni interes ispred svoje osobne sigurnosti. Dala je glas svim diskriminiranim ženama u Zagrebu, ali i u Hrvatskoj, prenešenjem im ključnu poruku da nisu sami. U ime grada Zagreba, gospođa Čavajda, zahvaljujem vam. Nagradili pojedince koji su to zaslužili i kako bismo im na taj način zahvalili što su naši